draga moja Slađana. Ti i ja smo dugi niz godina prijateljice i svašta smo prošle zajedno i stvarno sam počašćena i stvarno mi je drago što si me odabrala za kumu na vjenčanju. Ja sam jako sretna što sam pronašla ljubav svog života, svoju srodnu dušu, svoju dušu partnera. Sjećam se dana kad smo bile ispred Lidla na pećinama, kada si mi rekla da si bila na prvom spoju sa Filipom i kako te Filip na tom prvom spoju poljubio. I sjećam se koliko si bila sretna taj dan, a danas vidim da ta tvoja sreća sve više i više svakim danom raste. To oboje se zaslužili ljubav koju imate jer stvarno potičete najbolje jedno u drugome i mislim da nam svima vaša ljubav može pružiti kao primjer da ne pristajemo na ništa drugo, na ništa manje od onoga što vas dvoje imate. Eto, volim vas, bit ću uvijek tu uz vas i uživajte u zajedničkom životu. Ja, Filip, uzimam tebe, Slađana, za svoju ženu i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti. Ljubit ću te i poštovati u sve dane života svog. Thank you.
Thank you.